Ovo su jedine dvije stvari koje vam trebaju za postići uspjeh. Cilj i posvećenost. Bez cilja smo kao guska u magli, ego krade Bogu dane. Postojimo, a ne stvaramo i ne učimo, ne sakupljamo iskustva. Ciljevi nam još važniji moraju biti svjesni, a ne društveno nametnuti obitelji ili prijateljima. Moraju biti svjesni i hrabri, jer trebat će nam ogromna posvećenost da ne odustanemo i ustrajemo kad nas život i ego počnu gaziti. Ciljevi mogu biti mali ili veliki, bliži ili dalji, ali ispravni i istiniti. Male ciljeve kao što su svjesno izgovarati svoje riječi ili završiti tečaj koji smo upisali, ili velike izazovne ciljeve kao što su preuzeti odgovornost za svoj život ili završiti fakultet. Ili najteže osobne ciljeve, kao što su prekinuti odnose koje nas ograničavaju, ili prestati se oslanjati na bilo što osim na samog sebe. I kada odredimo cilj, treba će nam ta posvećenost da ustrajemo u njemu, bez obzira koje strahove i nesigurnosti će nam ego vrištati u uho.